Dragi moji, fantastičan dan. Dobar dan svima, pozdrav gledateljima. Ja sam vas trlo Kastor, da se predstavim. Uglavnom, fenomenalan dan. O čemu se radi? Mjesec je između Neptuna i Venere danas. I to um, u ribama. U globalu. Pa, poslušajte sad ovo. Ovo je jako zanimljivo. Bare meni. Vi danas možete sebe, ako se nalazite između takozvano dvije vatre, između istine i laži, između ljubavi i neljubavi ili mržnje, između straha i hrabrosti, između potpisat kredit za stan ili ne potpisat. Danas dolazite do svoje osobne istine. Pazite kako je važno kad vam neko kaže da imate ekskluzivnu mogućnost u današnjem danu doći do vlastite istine. To je najbitnija stvar na svijetu. Često živimo tuđe istine, ono koje nam prenose u vijestima, u novinama, na Facebooku, u bilo gdje, ili prijatelji ženinu istinu često mi muškarci moramo vjerovati. One našu slabije. Uglavnom danas možete doći do vlaste istine. O spoznaji gdje pripadate na strani tame ili, ili, svjetla na strani istine ili laži. Vlastite iluzije sa Neptunom danas se mogu otkriti i možete shvatiti gdje želite pripadati. Pa zar nije to genijalno? Pogotovo svi vi koji sad ovo gledate, a nalazite se između dvije vatre što rekoh prije, pa ne znate koja vatra će vas manje opeći. Danas ćete u tome spoznati istinu i možete odlučiti na koju ćete stranu. I šta drugo da kažem? To je to. Ako vam ovo nije dovoljno, pa šta će vam je dovoljno? Idemo dalje. Ugodan dan. Vidimo sutra i čaos.